i drago mi je da ste se tu svi okupili u ovako velikom broju i da komentirate. Bojim se da ja možda kada ovo to radim ne mogu vidjeti vaše komentare, ali sam vidio vaše komentare, bili su iznimno zanimljivi i ja se nadam da ću ja isto nešto tu dotaknuti, nešto tih komentara koje ste imali tijekom ovih predavanja i naravno zahvala prvo dva predavača koja su savršeno dakle, krenula otvarati ove teške teme. Dakle, obzira sam ja pod navodnicima neuroznanstvenik. No, ima i mnogi neuroznanstvenici koji smatraju da to možda i nije baš istina. Ovaj, a, a, ja ću se zapravo baviti ipak mozgom i psihom. I a, htio bi zapravo reći kad gledate pandemija uzrokuje je na mozak i psihu, ja ću zapravo imati gotovo dva različita predavanja. U ovom predavanju prvo je pa, da li virus djeluje na mozak, a drugo je da li pandemija djeluje na mozak i vidjet ćete zapravo vrlo zanimljive stvari kada usporedite to dvoje. No, krenimo redom. Aha, samo malo. Ovaj, uglavnom, dakle, krenimo sa mitskim čudovištima. Uvijek je dobro krenuti sa mitskim čudovištima za početak. Dakle, jedno mitsko čudovište je ovaj zmaj koji se tu valja u vodi, dakle, morska zmija, zove se Leviatan i karakteristika tog minskog čudovišta je prvo da dakle iznenada napada i svojom lukavošću a, vas može dakle i na prevaru i na, a, na mah dakle uhvatiti naravno da je on snažen da je vješt i tako dalje i pobijediti dakle kada razmišljamo o našem virusu on vjerojatno odgovara ovom mitskom čudovištu dakle levijatanu toj morskoj zmiji jer iznenada vas napada ima silnu snagu i dakle možete jako nagrabusiti a zapravo do tada ste plivali na prilično ili jedrili na prilično ovaj, mirnom moru dakle čovjek bi rekao nikakve opasnosti mi zapravo nije bilo kao neka suprotnost levijatanu je jedno drugo mitsko čudovište koje se zove behemot Behemoth, za razliku od Leviatana, koji mora koristiti određenu lukavost, se bazira na pukoj snazi. Dakle, behemot je jedna ogromna, dakle, mitska životinja ili struktura koja ima ogromnu snagu, ne treba mu se išta skrivati i samo onda u nekom trenutku kada svojom snagom dakle, pogazi nemate nikakve šanse. Dakle, stjecajem okolnosti smo mi iskusili ne samo ovu snagu dakle, kao virus, nego i Behemotovu snagu kao potres, Dakle, evo dakle dva suprotna mitska čudovišta su nas napala. E, ali ovaj Leviatan je bio korišten e, u određenoj filozofskoj misli, e, to je ova naslovnica tu Thomas Hobbes je uzeo Leviatana kao jedan primjer nečega što je smatrao da bi moglo oslikati kako naše društvo je građeno pa je ustvrdio da postoji nešto što se zove drža, društveni ugovor gdje svi ljudi na neki način teže e, doći jednom određenom skladu u društvu i onda je svaki pojedinačni dakle stanovnik svijeta ili čovjek ili državljanin ili taj dio društva poput jedne male ljuskice na tom dakle e, društvu koje se zove levijatar e uglavnom Kdaj je prišla pandemija? a već i prije nego što je bila pandemija mnogi su sumnjali da li ovaj naš društveni ugovor kakav je danas i zapravo pošten prave dane, da li bi ga trebalo mijenjati da li trebamo dakle da, koji su sve to problemi našeg društva a onda sa dolaskom pandemije su mnogi problemi tog društva zapravo se još pojačali a naravno imali smo i neke druge probleme društva tako dakle, da ova pandemija definitivno na neki način je jedan zanimljiv primjer da je jedan bio biološki element ili biološki uzročnik ili biološki entitet koji je jedan tako sitan kao virus dakle strahovito djeluje na društvo i možda ovo nije naša najveća dakle, ugroza koju danas živimo. Ja bih rekao da je globalno zatopljenje puno veća ugroza. Ali vaš svakodnevni život nije bio ni najmanje vjerojatno previše, ajmo možda dakle, malo mi je bilo vruće dakle, ove zime, ali nije previše dakle, pogođen sa globalnim zatopljenjem, ali je bio i tekako, dakle, ako gledamo zadnjih dakle, ovih godinu dana, i tekako utjecan ovom pandemijom ajmo prvo dakle razriješiti što je od toga virus. Na koji način je virus mogao utjecati na naš mozak. I zato eh, citiram rad koji su napravili naši osjećani pod vodstvom dakle, glavne znanstvenice profesorice Hefer, koja je tu s nama. I ja jako volim ovaj njihov rad, ja ga toliko volim da ga jako puno citiram i oni su dakle, gotovo zdvojni, oni se zapravo gotovo, sad već napol boje što ću ja reći kad ja njihov rad dakle, počnem citirati, jer ja ga reinterpretiram na svoj vlastiti način, ali koristim ga jer je divan rad. On upravo želi reći na koje, dakle oni kao hipotezu i teoriju razmatraju mehanizme na koje bi virus mogao djelovati na mozak. I pogledajmo odmah kako to izgleda. Dakle svakako. Dakle ovaj virus je mi kažemo stručno neurotropan. Dakle može zaraziti živčanu stanicu kako to radi? Kao i svaku drugu stanicu našeg tijela. Dakle, imate trnasta velančevine, spike protein. Sjetite se dakle, da sva cjepiva proizvode taj spike protein i imamo dakle, imunološki odgovor na taj spike protein koji onda sprečava virusu njegove aktivnosti, ali taj spike protein se veže za određene receptore na stanici i omogućava virusu da uđe u tu stanicu i da se onda umnaža u toj stanici. Dakle, kako svaku stanicu, tako može zaraziti i živčanu stanicu i u njoj se umnašati. Da li imamo neki simptom koji vidimo da pokazuje da je to istina? Imamo. Dakle, gubitak njuha tijekom dakle, korona bolesti, rezultat je toga što se virus ušao u živčane stanice koje su vezane sa osjetom njuha i mijenja njihovo ponašanje, odnosno njihovu funkcionalnost. E, i sad je naravno pitanje, ovaj, može li zapravo virus djelovati na naš mozak i koliko može djelovati na naš mozak? I ono što su oni tu naprisali, dakle, kao hipotezu, da postoji cijeli neurološki vid bolesti COVID-19, kojom, dakle, virus se umnaža, perzistira u mozgu i može se onda širiti po cijelom tijelu preko živčanog sustava i time na neki način dakle, održavati bolest u samom živčanom sustavu. Naglašavam, ovo je hipoteza. Pa ću umeđu vremenu, dakle, kako su oni objavili taj rad, reći zašto ova hipoteza vjerojatno ipak ne drži vodu, ali ću te, za početak bih htio reći koliko je ovo neobično. Dakle, da li je neobično da jedan virus napadne naš mozak, živi u našem mozgu, razmnaža se, širi se od živčane do živčane stanice i da onda, dakle, da li imamo ili nemamo nekih posljedica. I onda bi za početak odmah rekao da to nije ništa neobično, nego da imamo brojne viruse koji, dakle, najnormalnije mogu živjeti u našem mozgu. To su primjenice herpes virusi. dakle, herpes simplex se može razmnažati unutar živčanog sustava i, recimo, onaj koji je jako dobro ga poznate, to je virus vodenih kozica. Virus vodenih kozica, kada dijete preboli vodene kozice, se lijepo povuče u živčani sustav, tu lijepo tavori, zbog toga što cijelog života će preživjeti u našem živčanom sustavu, imamo cijelo imunost na vodene kozice, kada naš imunološki sustav možda blago padne tijekom našeg života, imamo ponovno vodene kozice kao herpes zoster, gdje prateći dakle, puteve živaca, iznad živaca se naprave određeni mjehurići, gdje se ovi virusi opet umnažaju, time što se reaktivira bolest, mi se ponovno imunizujemo, herpes zoster će nestati, samo da kažem tijekom herpes zostera osoba je zarazna, dakle virus može otići i zaraziti drugu osobu, ali nakon herpes dakle, imunost se ponovo popravi, dakle opet se razviju dobra imunost i vrlo je vjerojatno da više nikada nećete imati herpes zostera, va... odnosno vodene kozice, da vam neće izazvati problema u vašem životu. Dakle, to da neki virus napada živčani sustav, je jedna svakodnevna pojava. I e sada da li realno COVID-19 dakle bolest odnosno uzročnik SARS-CoV-2 virus ovaj ostaje u živčanom sustavu? Ja bih rekao da premda dakle sad dakle nismo to tako savršeno gledali kod svih dakle ljudi da smo ih dakle nakon toga obducirali pa pažljivo gledali ili bi slučajno negdje našli taj virus ali sama činjenica da imunost traje otprilike 6 mjeseci do godinu dana kaže da vjerojatno smo izgubili taj virus i nakon toga je naša imunost pala i nikom ništa E sad, ostaje još uvijek pitanje, da li sama bolest, korona, bolest, da li ona ima dugoročne posljedice na naše tijelo? I to je sad jedno jako kontroverzno pitanje, da zapravo dugoročne posljedice na naše tijelo od korone mogu biti iz tri razloga. Jedan je sam virus, drugo je naše tijelo samo, a treće je društvo. Dakle, postoji jedan sindrom koji se zove post-COVID ili long-COVID, dugački COVID, u kojem osoba ima neke određene probleme. Dakle, najvjerojatnije je virus davno otišao iz te osobe, Moguće je da osoba samo sebe napada kao posljedica virusa, dakle da ima autoimunu reakciju, pa recimo relativno često imamo problema, dakle vide se problemi u krvožilom sustavu, odnosno u različite srčane posljedice COVID-a. I konačno, isto tako, long COVID je karakteriziran nekim vrlo nejasnim psihološkim problemima, kao loše se spava, pa je osoba anksiozna, pa ima puno tih nekih neobičnih, brzo se zamara. Dakle, to može realno biti opet neka autoimunni odgovor, na virus, ali isto tako i utjecaj društva. Jer stalno živimo u pandemiji i možda ovaj long covid je samo jedna stvar u koju si zamišljamo. Dakle, za nas nemamo na to jasan odgovor. Vjerojatno, malo pomalo u budućnosti će se to razjasniti. Međutim, opet dolazimo do toga. Dakle, poveznice između virusa, pojedinke, i dakle, jedin, koga god individualno na same jedinke i e, cijelog društva i e, ostaje dakle taj jedan odnos između svega toga ostaje prilično kompliciran dakle virus sprem da djeluje na samog koji se obo, koji je obolio time što je napravio pandemiju promijenio je jer djelovao je i na naš dakle na naše društvo i time kao što vidite posljedica korone može biti uvjetovana tome što društvo djeluje na tu osobu i ono osjeća onda posljedice same bolesti no također nas zanima da li pandemija kao općeniti pojam dakle može utjecati na nas na nas i naravno osnovna tvar, stvar na koje bi ona mogla uticati su naravno ovaj, sami, dakle, naše mentalno zdravlje, odnosno naš psihološki status. E sada ne bih samo citirao profesoricu Hefer i Osjećane, imamo i mi, dakle, rad koji smo radili i koji možemo, dakle, o njemu sada govoriti. Dakle, vidite, evo, ja sam tu, dakle, zamislio i moram tu, dakle, pohvaliti ovog prvog autora. Naravno, i sve ove tu kao autore koji su na, su tu zajedno nam pomogli. Dakle, većina ih je iz Zagreba, ali imamo dakle, kolegicu iz Italije i kolegicu iz Teksasa. Vanja Kopilaš je moj doktoranca hrvatskih studija i on je bio osnovni motor ovog rada. Dakle, ja sam zakupljen sa hiljadu drugih stvari i nažalost nemam previše vremena, ali kada imate divnog doktoranta, onda nek puno stvari napravite. I, Dakle, ovaj rad se bavi dvijema stvarima. Prvo, da li pandemija je utjecala naše mentalno zdravlje, to je ovo prvo, ali isto tako se bavi po tome da li je ova pandemija drugačija od svih mogućih ugroza koje su nas dakle, tijekom povijesti tištile. Jer nije nikakva novost da od određena ugroza, pogotovo globalna ugroza, će djelovati na naše psihičko zdravlje. Dakle, to što smo mi rekli, ok, pandemija djeluje na vaše psihičko zdravlje, nije ništa novo. Dakle, to smo mogli i od prije naučiti, ali dakle, nas je zanimalo da li po čemu je ova pandemija posebna, po tome što je prvi puta u digitalnom društvu, pa nas je također zanimalo da li imamo poveznicu između digitalne aktivnosti i posljedica pandemije na psihu ovaj samih građana. I onda nas je još k tome zanimalo da li ovaj lockdown ili ne lockdown možemo usporediti da li dakle postoje neke razlike između psiholoških posljedica ako niste bili u lockdownu ili ako ste bili u lockdownu. Dakle, ja sam jako ponosan i dizajn ovog pokusa, pa ću dosta potrošiti vremena da vam pokažem kako smo ga dizajnirali. Mislim da je jako dobro dizajniran, naravno da je to moj rad, pa kako je bilo, nego jako dobro dizajniran. Ali mi smo imali jednu nevjerojatnu sreću da smo uspjeli doći do već dakle u tra, pardon u ožujku dvije tisuće do specijalne grupe ispitanika koja je bila u kontaktu sa pacijenticom broj 3 u Hrvatskoj. Smijem reći pacijentica broj 3, jer mnogi od vas, ako se sjete tih prvih dana pandemije, dakle, nikakva anonimnost prvih zaraženih nije bila poštivana i prva tri ovaj, je zaražena u Hrvatskoj su imali prilično veliku medijsku pozornost. Tako da nije to bila, nažalost, nikakva tajna, što baš nije previše etično. No, uglavnom, sa pacijenticom broj 3 je bila grupa studenta posle diplomskog studija koja je, ovaj, je bila zajedno s njom na predavanju. Nakon toga se pokazalo da je ova osoba pozitivna i onda je epidemiološka služba naložila tima koji su bili dakle, tri školska sata na predavanju zajedno sa tom osobom epidemiološke mjere. I Dakle, to je bila naša prva testna skupina i mi smo odlučili dakle, da tu testnu skupinu provjerimo, jer su oni bili u kontaktu sa zaraženom osobom. Prvo smo htjeli znati koje su njihove psihološke posljedice i zato smo primijenili, kao što vidite, prilično veliki niz određenih kategorija ovaj, psiholoških posljedica koje bi one mogli imati, dakle od depresije do stresa, do posttraumatskih sindroma i tako dalje, ovaj a onda smo još to htjeli dodati sa jednim upitnikom koji smo ad hoc napravili u tom trenutku dakle u tom upitniku smo gledali dvije stvari digitalnu aktivnost samih dakle tih izloženih i njihovu dakle fizičku izolaciju dakle koliko su se zapravo držali fizičke izolacije i onda kada smo to primijenili smo smatrali ok ali šta ćemo sad iz toga naučiti kad nemamo dobre kontrole i onda smo dodali kontrole. Dakle, prva kontrola su bili studenti sličnog fakulteta, dakle, ovo ovaj, to je ovaj Cro No Contact, dakle, koji su bili na vrlo sličnom diplomskom studiju, ali naravno nisu bili na istom predavanju kao što su bili ovi. Dakle, oni su savršena kontrola jer ovima jako lijepo odgovaraju. Ali smo rekli, ok, ali ovi su znali da su oni bili u kontaktu sa zaraženom osobom, pa možda zbog toga su ipak psihološki mogli patiti. Dajmo uzimo još neku kontrolu, pa smo uzeli ove unrelated, dakle to su oni koji su došli s nekog drugog fakulteta i nisu imali blag pojma da su oni bili zajedno dakle, na nekoj nastavi sa nekom zaraženom osobom i da im je bilo naloženo bilo kakve epidemiološke mjere, dakle oni o tome ništa nisu znali. I onda smo razmišljali imamo li još neku dakle, grupu koja bi bila značajna u tom trenutku, a u tom trenutku je u Italiji već krenuo lockdown i već je krenuo dakle, prilično veliki broj zaraženih, s tim što smo mi dakle, uzeli ljude koji su bili u lockdownu, ali nikako nisu bili u kontaktu, barem da bi sami znali, sa bilo kojem zaraženom osobom. Time smo dobili zapravo određenu mogućnost dakle, uspoređivati one koji su na neki način bili um, uh, pogođeni samom pandemijom. Dakle, ovi koji su bili u direktnom kontaktu sa zaraženom osobom, onda ovi koji su već bili u lockdownu, u odnosu na ove kontrolne grupe. Dakle, nisam bio u kontaktu sa zaraženom osobom, ne da samo nisam bio u kontaktu, nego nisam imao pojma da se može doći u kontakt sa zaraženom osobom. Osim toga, sam mogao usporediti ove koji su bili u Italiji u lockdownu sa ovim svim u Hrvatskoj koji nisu bili u lockdownu i konačno ono najzanimljivije, imao sam one koji su baš bili eksponirani zaraženom osobom, dakle bili su u direktnoj opasnosti u, određenu, u odnosu na sve ove koji nikad, da barem da bi znali, zaražene osobe ni vidjeli ni nisu. Evo, i sada, dakle, pažljivo ću pokušati proći kroz sve rezultate koje smo dobili. Ima ih puno, nadam se da vas neću zazrpati, ali idemo prvo, dakle, na razlikama između pojedinih grupa. Pa malo po malo. Dakle, uočite samo za vas, dakle, najvažnije je uočite smjeru, dakle, koji su imali više. Dakle, ovo je poslije, dakle, mjerimo, dakle, koliko je bio, dakle, post -traumatska promjena u smislu da su se te misli stalno vraćale tim ispitanicima. Talijanima su se više vraćale te misli u odnosu na ovu dakle, grupu koja pojma nije imala o virusu. Zatim, kad usporedimo opet Italiju na, u odnosu na ovu našu kontrolnu grupu, vidite da opet se dakle, te intruzivne misli su veće kod Italijana, pa nešto i depresije veće i stresa. Računajte, dakle, ovo ni u jednom trenutku ne znači da su Italijani bili depresivni, nego da su u toj skali depresije statistički značajno dakle, skorirali više. Dakle, imali su, ovdje su samo statističke značajnosti, dakle, ne ono imao samo malo više, malo manje nego se imao statistički značajno više u odnosu na njih. Pogledajmo također, dakle, u odnosu na ove koji su bili u kontaktu sa zaraženom osobom, uočite da i dalje talijani koji su bili u lockdownu imaju veće psihološke posljedice u odnosu na ove same. I sad konačno kad usporedimo ove sa njihovim direktnim kontrolama, ovi sa stvarno u kontaktu su se više fizički izolirali, ajde, dakle, ljudi se držali mjera, isto tako, jedno su na ove su se više fizički izolirali, super, držali su se mjera, ali zamislite, čak ovi koji nikad, dakle, nisu ni čuli da su ovi mogli doći u kontakt, su bili malo više, dakle, uzbuđeni u odnosu na našu grupu koja je bila direktno u kontaktu sa zaraženom osobom, mi bismo to ovako interpretirali da ovi koji su bili u kontaktu sa zaraženom osobom su se taman malo skulirali, došli su sebi, dakle, pribrali su se i ove cijele, dakle sin, psihičke sindrome uopće nisu niti osjetili. I sad pogledamo ove specifične grupe. Dakle, kad ove koji su bili u direktnom kontaktu sa zaraženom osobom, usporedimo sa svim ostalima, nikakvih psiholoških posljedica, što više čak su u ovom hiperarousalu, dakle veća osjetljivost, bili manje u odnosu na sve ostale. Onda, kad pogledamo sve ove koji su na neki način bili pogođeni ovom cijelom situacijom, dakle oni su se stvarno fizički više izolirali, talijani u lockdownu i ovi koji su im bili naložena im epidemiološka izolacija i imali su nešto, više su razmišljali o tome kako bi trebali izbjegavati dakle, u svojim mislima dakle, samu tu pandemiju. A konačno, kada pogledamo talijane u odnosu na sve ostale, cijela hrpa psiholoških posljedica. Zapamte, dakle, to su ljudi koji, dakle, vjerojatno, obzirom da su bili u lockdownu i da se nisu šetali ulicom, nisu došli uopće u kontakt sa zaraženom osobom. Ja ću to ovako interpretirati, zaražene osobe nisu ni vidjeli. Dakle, imali su veće, dakle, veću skavu depresije, stresa, više su razmišljali, dakle, post, imali su određene posttraumatske poremećaje i naravno, dakle, u odnosu na sve, uključujući i ove naše, dakle, krok kontakt, su se fizički izolirali više od svih ostalih. Još bi samo jednu stvar htio pokazati, a to je ta digital activity. Kad smo pogledali tu digital activity, imali smo određene korelacije. Da osobe koje su više bile digitalno aktivne su imale određene psihološke, dakle, veće, i opet znamo statistički značajne, dakle, ove su statistički značajne, dakle, više su razmišljale, dakle, o toj pandemiji, dakle, imali su post stres, kad se stalno s vaša trauma vraća u vaš mozak, ili stalno ste pokušavali izbjeći razmišljanje o traumi ovaj u skladu s tim dakle bilo je određenih dakle što veća digitalna aktivnost znak određenih većih dakle, psiholoških posljedica i sad time malo pomalo dolazim do zaključka mog predavanja dakle uočite da oni koji su bili u osobnoj direktnoj opasnosti jer su bili u direktnom kontaktu sa zaraženom osobom, nisu imali značajnih psihičkih posljedica u odnosu na svoju okolinu. Već upravo oni gdje je cijelo društvo dakle, se osjećalo u strahu. I, dakle, društvena opasnost nadječava osobu. Također, dakle, ova ta digitalna aktivnost koja je, dakle, bila jako važna u cijeloj ovoj stvari, dakle, mi tvrdimo da se psihološki izazovi prijetaču iz virtualne sfere u realno i obrnuto, da trenutno stvarno živimo u digitalnom društvu gdje ne razlikujemo, dakle, da li ja sad ovo pričam na Zoomu ili bi pričao u dvorani, dakle, moj efekt je isti, dakle, digitalno društvo ima kontinuitet između offline i online situacije i nešto što je zapravo nije nikakva novost, ali je opet ponovljeno unutar ove pandemije na najbolji način ili na najočigledniji način da to nikad ne zaboravimo čovjek je društveno biće dakle ono naša okolina strahovito na nas utječe mi smo dio te okoline mi doslovno dišemo našu okolinu i dakle ona jako utječe kako na naše mentalno zdravlje, tako možda i kroz long covid i na naše fizičko zdravlje. Dakle, mi smo dio društva, čovjek je društveno biće i kao tako ga moramo promatrati. Evo, hvala vam lijepo.